Učenica osnovne škole Antuna Augustinčića u Zaprešiću Nika Drmić izradila je logotip Dječjeg gradskog vijeća grada Zaprešića. Imali smo natječaj za naš logotip Dječjeg vijeća grada Zaprešića. U osnovnoj školi Antuna Augustinčića, znači učiteljica Nataša Novosel je potaknula svoje učenike drugog razreda na izradu logotipa i onda je od pet učenika jedna učenica Nika Drmić napravila ovaj logotip i onda će taj logotip biti službeni logotip Dječjeg vijeća, ali još ga treba stilizirati, znači nije ovo gotova verzija. Tijekom protekle godine Dječje gradsko vijeće grada Zaprešića imalo je 9 radionica i 5 debatnih klubova. Tijekom Dječjeg tjedna prošle godine smo posjetili mnoga događanja i mnoge radionice. Posjetili smo staraški dom za stare i nemoćne Perić, njima smo išli čestitati Uskrs. Posjetili smo otvorenje dječjeg vrtića Đalski i tamo smo isto malo posjetili i vidjeli što su sve napravili. I što ćemo odraditi? Odradit ćemo, isto malo ćemo obilježavati neke dane, na primjer Valentinovo i Božić, tako da možda neke potaknemo mlade na neke radionice. Isto ćemo ići posjećivati u 12. mjesecu dom za mlade u Laduću, da njima čestitamo Božić. Naravno, kroz ovaj dječji tjedan ćemo probati postići i obići čim više moguće radionice ili događanja. U Zaprešićkoj gradskoj upravi sjednicom Dječjega gradskog vijeća grada Zaprešića počeo je naime Dječji tjedan u Zaprešiću. Ovo je četvrta službena sjednica. Prošli smo malo po svemu što smo uspjeli postići, što smo sve posjetili, napravili, odradili za grad Zaprešić tijekom prošle godine. I što ćemo još sve odraditi za grad do kraja mog mandata. Sastao se i koordinacijski odbor grad Zaprešić, prijatelj djece. Pozvali su sve da se pridruže brojnim događajima priređenima za djecu.